Dobro jutro, djeco. Moje ime je Ivana i na današnjoj ćemo radionici uz pomoć raznih aktivnosti i igara pokušati ustanoviti zašto je važno štedjeti. Ova radionica nastala je u Muzeju štednje u Torinu u Italiji. Muzej štednje je mjesto na kojem posjetitelji uče kako ispravno koristiti novac, kako upravljati novcem, te uče kako štedjeti. Za početak ću vas zamoliti da uzmete list papira i nekoliko flomastera. Slobodno možete pauzirati video te ga ponovno pokrenuti kada ste gotovi. Spremni? Sjajno! Počnemo s pitanjem zašto štedimo. Vjerojatno mnogi od vas imaju doma veće ili manje kasice u koje mogu staviti svoje kovanice ili novčanice. Možda neki od vas čuvaju novac u banci zajedno sa svojim roditeljima. Jeste li se ikad pitali zašto stavljamo novac u kasice ili na bankovni račun? Ova jednostavna radnja naziva se štednja. Štednjom odustajemo od kupnje nečeg danas kako bismo kupili nešto veće vrijednosti u budućnosti. Znači, štednja je način na koji možemo ostvariti svoje snove. Razmislite o načinima korištenja džeparca. Možete ga potrošiti odmah i kupiti nešto manje vrijednosti, poput slatkiša, olovki ili kaugume. A možete postupno staviti novac sa strane i kupiti nešto veće vrijednosti u budućnosti, nešto od vaših želja. Ali to nije sve. Čak i kada ste uštedjeli manji iznos novaca, on vam može poslužiti u nekim neočekivanim događajima koje vam se mogu dogoditi. Primjerice, kada vam se u kućanstvu pokvari perilica suđa. Potrebno je kupiti novu, zar ne? Ili ako vam se pokvari bicikl, potrebno je platiti popravak. U tim situacijama dobro će nam doći novac koji smo uštedjeli. Sada kada ste bili vrijedni i pažljivo ste slušali, zajedno ćemo riješiti jedan test kako biste vidjeli jeste li dobar štediša. Postavit ću vam tri pitanja, a vi si možete zabilježiti odgovore. Ne trebate puno razmišljati. Što više volite raditi? A. Štediti novac za kupnju svoje omiljene igračke u budućnosti. B. Potrošiti sav novac odmah na igračku koja vam se manje sviđa. Kako koristite svoj džeparac? A. Nešto potrošite, a ponešto i uštedite. B. Sve trošite na kupnju onoga što volite. Kada vam ponestane novca, A. Trudite se izbjegavati kupnju stvari koje vam nisu potrebne. B. Uopće se ne brinete jer znate da ćete prije ili kasnije dobiti novi džeparac. A sada ćemo zajedno protumačiti vaše odgovore. Oni koji su uglavnom odgovarali sa A, dobri su štediše. Svaka vam čast, ovo je super početak. Oni koji su uglavnom odgovarali sa B, trebali bi malo više razmisliti o štednji. Jer ako potrošite sav novac sada, neće vam ostati dovoljno za ostvarenje svojih želja u budućnosti. A sada ćemo se usredotočiti na vaše želje. Pokušajte zamisliti stvarne želje. Nešto što možete kupiti ušteđenim novcem. Recimo lutku ili neku drugu igračku. Možete zamisliti i želje koje s pomoć roditelja možete ostvariti u budućnosti, poput nekog putovanja. Želje moraju biti konkretne. Želje ti zdravlje i sreću za svoju obitelj u ovom trenutku ne mogu biti dio naše igre, jer zdravlje i sreću ne možemo kupiti novcem. Zapamtite, ne postoje bolje ili lošije želje. Kako smo svi mi različiti, tako su različite i naše želje. Neko će zaželjeti sladoled, dok će neko drugi zaželjeti bicikl. Sve želje su super. Razmislite malo i ocijeni vaše želje. Uzmite list papira i flomastere i nacrtajte predmet vaše želje. Slobodno možete pauzirati video i ponovno ga pokrenuti kada ste gotovi. Zapamtite, kada raspolažete s novcem, morate napraviti izbor. A izbori su povezani s našim odlukama. Zanima vas kako? Prije nego što kupimo nešto, moramo donijeti odluku da li nam to zaista treba. Jer će to vjerojatno značiti da nećemo moći kupiti nešto drugo što isto tako želimo. Novaca nema beskonačno mnogo. Gotovo je uvijek ograničen, stoga moramo biti pažljivi u donošenju odluka na što ćemo ga potrošiti. Sada kada ste nacrtali želju, važno je znati koliko ta želja košta. Kolika je njezina vrijednost? Ako znate cijenu predmeta vaše želje,
moći ćete točno znati koliko vam novaca treba i koliko dugo kad trebate štedjeti. Ako ne znate točnu cijenu, možete zatražiti pomoć od roditelja ili možete provjeriti na internetu. Ako želite nešto vrlo veliko poput automobila, kuće, putovanja oko svijeta, trebali biste biti strpljivi i duže štedjeti novac. Naravno da ne možete raditi kao i svoji roditelji, no uz malo kreativnosti možete pokušati naći način kako da uštedite nešto novca. Probat ću vam dati par savjeta, no vjerujem da mnogi od vas rade ono što ću vam sada reći. Možete pomoći vašim roditeljima ili bakama i djedovima u obavljanju kućanskih poslova, pomoći im pri kuhanju i pospremanju stola. Takve radnje mogu pomoći vašoj obitelji, a vi za njih možete biti nagrađeni. Možemo se sjetiti da ponekad dobijemo novac i za rođendan ili za neke blagdane. Probajte taj novac staviti sa strane i uštedite ga kako biste u budućnosti mogli kupiti nešto veće vrijednosti i ostvariti svoje želje. Sada znamo što želimo i koliko to košta. Ali to nije dovoljno. Moramo vidjeti da li u ovom trenutku imamo dovoljno novaca kako bismo mogli kupiti predmet naše želje. Ako u ovom trenutku nemamo dovoljno novaca, možemo vidjeti koliko nam je vremena potrebno kako bismo uštedjeli za našu želju. Kako bismo to učinili, zajedno ćemo pregledati sve kovanice i novčanice hrvatskih kuna i upoznati se s njima. Ako želimo kartu za kino koja košta 40 novčanica, a vi tjedno dobijete 5 kuna džeparca, koliko tjedana će vam trebati da uštedite za kartu za kino? Pokušajte sami izračunati. Tako je, trebat će vam 8 tjedana. Kako biste lakše izračunali, slobodno u stupce za svaki pojedini tjedan upišete broj 5, te zbroj svih bude 40. Sada kada smo zajedno vježbali, ponovimo još jednom naučeno. Zamislite malu želju koju možete ispuniti. Izračunajte koliko vam je potrebno kovanica ili novčanica kako biste kupili predmet vaše želje. Novac koji trebate možete potražiti u vašoj kasici, ako ste uštedjeli. Došli smo do kraja ove radionice. Nadam se da ste se zabavili dok smo zajedno učili kako ostvariti naše želje. Podsjećam da je ova radionica nastala u Muzeju štednje u Torinu, te da vam je omogućen virtualni pristup putem ove poveznice. Do sljedećeg susreta vas pozdravljam. Bok!